koja je omogućila da kupuje plin po 1 cent, a to isto neće omogućiti hrvatskim građanima tijekom nadolazeće zime. Oni će i dalje minimalno plaćati megawatt sat po 55 do 60 eura. Koliko je ta vlast odnarođena, možda najbolje pokazuje današnje glasovanje gdje su vladajući odbili zaključak oporbe da se bar djelatnicima koje su u štrajku prizna plaća i da im se isplati u punom iznosu, čak ni to nisu bili spremni, a koliko su u onom najjednostavnijem smislu, banalnom, odvojeni i koliko se boje hrvatskog naroda i hrvatskih građana pokazuju i dan danas ove ograde na Markovom trgu koje su ograđene, znači i stoje tu već više od 2 godine iako su jedna od najsigurnijih država. Ja stoga evo pozivam hrvatske građane, Hrvatice i Hrvate da dobro razmisle kome će dati glas na sljedećim parlamentarnim izborima, da onima koji predstavljaju interesne skupine ili onima koji će se istinski boriti za dobrobit hrvatskog čovjeka.